Ne, nije kao spojen, ali vidim da nema adresu, to ono što... A možda će sad ima, čekaj. Za Bempi, da. Kad se žurim, sad bi ga... Ajde van, ušli. Start broadcast, yes. Starting. Ajde, reci live, reci live. Vidim da je dobio sad nešto, vidim ti forum, ajde. Poštovani dragi gosti, ajde, prije. Cijenjeni uzmanici, dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, dragi prijatelji, članovi svih političkih opcija, spojeni danas ovdje u novu političku snagu Saveza za Hrvatsku. Stanimo ponosni pred licem naše prelijepe domovine. Ustanimo se i pustimo neka našim venama kao vrela krv poteče himna Lijepe naše. Starting bit to. Live to pisa. Sjetimo se svih koji položiše život za hrvatsku slobodu. Neka im je vječni mir i slava. Ali s punom ozbiljnošću 5 do 12 nazvali smo ovo naše javno predstavljanje nove političke snage pod imenom Savez za Hrvatsku. Stoga vas sve, dragi uzvanike i goste, predstavnike diplomatskog zbora, ispred Italije gospodin Marko Salaris, veleposlanstvo Rusije, Nikolaj Bajnov, Sergej Trofimov. Veleposlanstvo Srbije, Jelena Ilić. Predstavništvo Europske komisije u Hrvatskoj, Mirela Rašić. Veleposlanstvo Sjedinjenih Američkih Država, Scott Lang. Veleposlanstvo Kanade, Bernard Urban. Predstavnike vjerskih zajednica, braniteljskih udruga, predstavnike Stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Predstavnike inicijative U ime obitelji.
predstavnike hrvatskog iseljeništva. Predstavnike Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Predstavnike Hrvatskog društva političkih zatvorenika. Predstavnike Generalskog zbora Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane. Ostale udruge i ugledne pojedince srdačno pozdravljam u ime današnjih domaćina, političkih stranaka spojenih u Savez za Hrvatsku. Dozvolite mi sada najaviti, za stol pozvati i svima vama predstaviti nositelje Saveza za Hrvatsku. Molim gospodina iz akcije Za bolju Hrvatsku, predsjednika, gospodina Željka Crtilu, da dođe na stol. Autohtona Hrvatska seljačka stranka, predsjednik gospodin Branko Borković. Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje. Predsjednik gospodin Zlatković Šimper. Hrvatski rast, pokret za uspješnu Hrvatsku. Hrvatska stranka prava, predsjednik gospodin Daniel Srb. Hrvatska zora, stranka naroda, predsjednik gospodin Milan Kunić. Obiteljska stranka, predsjednik gospodin Mate Knezović. Zavjet za Hrvatsku, predsjednik gospodin Marko Vukić. Molim predsjednike da pristupe potpisivanju sporazuma o ulasku u Savez za Hrvatsku. Thank you.
srušit ćete nas. Iako su predstavnici stranaka odlučili da su svi jednaki u ovom savezu i da nema većih ni manjih među njima, a radi učinkovitijeg funkcioniranja pred javnošću, odlučili su da prvi koordinator Saveza za Hrvatsku bude gospodin Vladimir Šišljagić, predsjednik HDSSB-a. Saborskih zastupnika, oni su zapravo jedina i prava oporba vladajućima, a koje se danas pridružuju i članice Saveza, jer preko njih imat će svoj glas u Hrvatskom saboru. Pozivam stoga koordinatora Saveza, gospodina Vladimira Šišljagića, da vam se u ime svih potpisnika ovog sporazuma obrati. Poštovani uzvanici, dame i gospodo, Savez za Hrvatsku predstavlja se javnosti u 5.12, što je simbolično upozorenje na dramatičnu hrvatsku stvarnost. Suglasnost za koordinirani nastup na predstojećim izborima potpisalo je 8 političkih stranaka, no potporu i želju za ulaskom u ovaj savez iskazuje još nekoliko političkih stranaka, osobito udruga te mnogi građani. Riječi potpore stižu i od naše dijaspore. Hrvati naseljeni diljem svijeta ne zaboravljaju. Hrvati raseljeni diljem svijeta ne zaboravljaju svoju domovinu, dapače, žele da se u domovini i njihov glas dobro čuje. I čuće se puno jače i bolje nego što je to bilo do sada. Mnogi građani žele dati svoj doprinos za prijeko potrebne promjene u Hrvatskoj. Svima je dosta bipolarizacije na hrvatskoj političkoj sceni, dosta nam je rotacija plave i crvene vlasti. I sjednima. I sjednima i s drugima život građana i ukupno stanje naše nacije dramatično tone. Ova koordinacija, ovaj Savez za Hrvatsku spreman je i jamči promjenu odnosa i načina obnašanja vlasti u Hrvatskoj. Nedopustivo je prešućivati da se građani već dugo pitaju. Zar je to država za koju smo se borili, za koju je tisuće Hrvata položilo svoje živote i izgubilo zdravlje? Zar je naša hrvatska država danas doista samostalna i suverena ili smo je šutke prepustili tuđincu? I to ne za Judine škude, nego nove kredite koji nas guraju u još veći ponor i ovisnost. Govoriti da je u Hrvatskoj danas
veoma teška gospodarska, socijalna i politička situacija, bilo bi deplasirano. To bi bilo otkrivanje još jednom tople vode. I zato nećemo kritizirati ni bivšu, ni sadašnju aktualnu vladajuću strukturu, jer su svojim ponašanjem i sami sve rekli. Jedni su je upropastili, a aktualni je upravo zakopavaju. Savez svoj program temelji na odgovoru na pitanje što mi možemo i što činimo za našu Hrvatsku državu. Naša koordinacija državotvornih političkih stranaka nije okupljena radi osobne ili stranačke promocije i probitanja. Svatko od nas ima vlastiti program i svi se slažemo da ga zadržimo i u daljem djelovanju. Povezuje nas odnos prema domovini i očuvanju nacionalnih interesa. Na čistoj prošlosti želimo graditi zdravu sadašnjost i perspektivnu budućnost. Povezuje nas znanje i odlučnost da pokrenemo gospodarske tijekove, otvorimo putove za investicije i razvoj koji donosi nove poslove, zapošljavanje, povećanje socijalnog i uopće životnog standarda hrvatskih državljana. Povezuje nas dosljednost u osiguravanju vladavine prava i pravde. Povezuje nas ljubav prema domovini, obitelji, vjeri, povezuje nas želja da svojim radom i svojim primjerom doprinesemo ostvarenju dostojanstvenog života i jednakosti svakog građanina Hrvatske. Kako se u Hrvatskoj može ostati realan, dosljedan, pošten, vrijedan i dostojan poštovanja, e to želimo pokazati svojim radom, svojim djelima, a ne praznim riječima kojima smo svi zajedno obasipani mnogo puta do sada sa političkih govornica. Zato pozivam hrvatsku javnost. Pozivam vas da čujete našu riječ, uočite naša djela i donesete vlastite zaključke. Jer hrvatskom narodu nudimo viziju i strategiju izlaska iz svekolike gospodarske i moralne krize. Vjerujemo u sebe, vjerujemo u naš narod, sigurni smo i sposobni biti treća opcija. Politička snaga koja će vratiti poštovanje temeljnih ljudskih vrijednosti u naš svakodnevni život i rad. Vratit ćemo vjeru hrvatskom narodu da politika može biti i poštena i moralna. Savez za Hrvatsku čini više političkih opcija sličnih svjetonazora. Dijelom i različitih programa. No upravo su te razlike naša najveća vrijednost, naša najveća prednost, u što ćete se svi vrlo brzo i sami uvjeriti. Kako ćemo provoditi gospodarske projekte, rješavati socijalna pitanja, pitanja zaštite obitelji, preustroja državne uprave, lokalne i regionalne samouprave, kao i druga životna pitanja, predstavit ćemo vam vrlo konkretno na narednim susretima s građanima i na medijskim istupima. Na kraju, od prvog dana okupljanja Saveza za Hrvatsku, u javnosti se plasira teza, a što će biti ako ovaj politički projekt ne uspije? Što bi se tada dogodilo? Vjerujte, dogodilo bi se, nažalost, jedno veliko ništa. Bipolarna politička stvarnost Hrvatske ostala bi i dalje živjeti u vlastitoj samodopadnosti i vlastitoj samodostatnosti. Međutim, Savez za Hrvatsku, mi nismo krenuli u ništa. Nemamo pravo niti ćemo dopustiti da prokockamo ovu političku šansu, šansu za promjenu hrvatske političke scene. Hrvatski narod, svi državljani Republike Hrvatske, zaslužuju bolji život, bolju i ljepšu Hrvatsku. Ostvarit ćemo taj san i učinimo to zajedno u savezu sa hrvatskim narodom. Hvala.
uvijek iza. Uvijek si iza. Može? Može. Evo, točno je, čuo sam upit, točno je, ovo je povijesni trenutak. To se vidi i po vama, medijima kojima se zahvaljujem. Dakle, i vi ste prepoznali da od danas u Hrvatskoj više ne postoje dvije partije koje se dogovorno smjenjivale, vladale i uništavale. Danas je ušao jedan ozbiljan tim ljudi koji poruku šalje svom hrvatskom narodu i hrvatski narod je već to prepoznao da je savez u ovome trenutku jedina nada i šansa za hrvatski narod koji je nažalost siromašen i bez posla. I vidjet ćete da ove dvije velike političke stranke koje su sebe proglasile nedodirljivima polako će uzmicati, ne pred savezom, nego pred svojim narodom kojega su prevarili, razočarali i osiromašili. Što može savez, imali ste? Ne. Kaže Isus, zar bi vas zvao da u kući moga oca nema mjesta? Dakle, parafrazirajući i pritome se malo šaleći, mi ne bismo ušli u ovaj projekt da nismo dobro odmjerili, pripremili se i zbrojili. Da potencijal koji postoji u hrvatskom narodu, komparativne prednosti u ljudskim resursima i bogatstvima, ako ih budu vodili pošteni ljudi i koji znaju, vrlo brzo će Hrvatsku izvući iz krize i okrenuti kotač u suprotnom smjeru kojem se sada vrti. Hvala vam. Evo date vaši zajmovi. Saveza i što kažete? Gdje je posljednji trenutak da se zapravo u Hrvatskoj promeni jedan opći dojam prema politici? Ono što mi imamo u Hrvatskoj je zapravo neuspješna politika, kako gospodarski, tako i na svakom drugom području. Da ljudi gube povjerenje u same političare, politiku kao cjelinu političke stranke u Sabor, imamo prilike vidjeti u svim relevantnim ispitivanjima. I upravo iz toga došao jedan trenutak da se to promijeni. Da na političku scenu stupi jedan snažan savez političkih stranaka čestitim ljudima koji vjeruje u potporu svojih državljana kako bi upravo to promijenio i kako bi Hrvatska išla prema boljitku, a ne prema potporu. Zašto je HSP ušao? Upravo s toga što u ovom savezu vidimo priliku da se to promijeni. Prepoznajemo da upravo to, onaj temeljni problem hrvatskog društva danas, jer dok mladi napuštaju Hrvatsku, dok brojne obitelji iseljavaju iz Hrvatske, očito je da u Hrvatskoj nešto nije u redu. To trebamo promijeniti, zato smo ovdje danas zajedno. Hvala. Hoće neko drugi da malo dobijete? Samo vi gledajte prema kamerama. Vaša pitanja, naši odgovori. Evo vidimo se ovdje u Savezu za Hrvatsku. Slijednici smo Nauka Antuna i Stjepana Radića. Za nas ništa novo na političkoj sceni u smislu teškoća u kojima jesmo, osim što danas imamo odnarođenu vlast o kojoj Antun Radić davnih dana pisao, o kojoj mi govorimo. Cilj nam je vratiti hrvatsku domovinu hrvatskom narodu, vratiti dite materi, jer narod najbolje zna kako i kuda treba ići i graditi. Cilj nam je da ljudi svojim rukama rade i zarade za sebe i svoju obitelj i politiku, kao što ste i čuli, vratiti onima kojima pripada. Ne može ona biti ničija profesija, nego pravo svakog od nas da čini dobro. Hvala vam. Kukuriku koalicija ne samo da uništava hrvatsko gospodarstvo, nego uništava i temelje hrvatske države. Kroz nedavni referendum o braku bilo vidljivo da su temelji demokratske države ugroženi. Kad su saborski zastupnici SDP-a htjeli mijenjati volju narodu izraženu referendumu u Saboru. Dakle, očito kukuriku koaliciji nisu jasni osnovni temelji demokracije, da bi saborski zastupnici trebali biti u stvari predstavnici naroda, a ne vladari naroda. Zato mislim da ovaj Savez za Hrvatsku može dati jedan značajan doprinos obnovi temeljnih općeljudskih vrijednosti, onih vrijednosti koje temeljno određuju većinu hrvatskih građana i naših obitelji. I mislimo da je to i osnova za gospodarski oporavak, jer bez temeljnih vrijednosti niti gospodarstvo se ne može obnoviti. To trebate pitati udrugu Ima obitelj. To ćete pitati njih, evo pita se Željko Marić, što je.
gospođa Željka Markić i mi sigurno promoviramo iste vrijednosti, tako da uvijek ćemo se zalagati za iste stvari i slične stvari u društvu, a formalnu poziciju u ime obitelji pitajte same predstavnike u ime obitelji. Hvala. Riječ kriza u nekim zemljama znači šansa. Mi se nećemo pomiriti s krizom, mi tražimo šansu da promijenimo ovo političko stanje u koje su nas doveli neodgovorne političke elite i pogrešni ljudi koji su sebi uzeli pravo da vladaju, a ne da služe hrvatskom narodu. Evo, to je. Kiš, ja te postoji častim. Obiteljska stranka. Zanima vas. Ne može. Sada šta je obiteljska stranka? Nešto teško. Na što? Evo, obiteljska stranka je u ovom savezu pronašla zapravo vrijednosti koje ona zastupa, a to su hrvatski nacionalni interesi, obitelj, razvoj hrvatskog naroda, gospodarstvo, zaštita Hrvata u Bosni i Hercegovini, jedinstvo domovinske iseljene Hrvatske, dakle svi bitni nacionalni ciljevi, a osobito ilustracija, recimo, dakle, to su nacionalni ciljevi koje Hrvatska mora u idućem razdoblju na jedan kvalitetan način raditi da bi se mogla razvijati gospodarskom, kako ime i prezime? Matek Nezović. Predsjednik. Obitelj se zna. Još.